Eko me, ponediljak je, oni pokle, ča sam ovu pasanu ploču ovega druga Milena Marinkovića, znači ponediljak pokle, to je ništa priko 20, i započinjenu nu preskočenu ploču 113. u poredu, jer mi je bilo bitno činiti ovo z uh, Milanom Marinkovićem na vrijeme in brzo. Uh, kako, kako bi bil se nestrpljiv, ja bi ga. A ove tekstove imali že duže vremena, uh, njenke ne samo tekstove, nego i glasbo. In evo, sad je to došlo na red. In sad da rečem dve besede o temi. E, to je ustvari slikarska drugi put, e, tako zvana. Eli, mogla bih jo imenovati ispravak krivog navoda, ker ta prva slikarska ploča, od kateri anke so tekstovi bili ideja od e, druga antifa Buka noj zgina. to je takozvani Marko Vojnić Ki je činija tu Znači ploču Prvu slikarsku koja je bila znači 99. četvrti put Nakon što smo mi to finili Je rekla njegova sinjora. Alo dečki Koji vam je kurac I je rekla Pa nema ni jedne Ženske Nihednog komada na tej ploči, če ni bilo žen, ki so bile bitne v tem svitu, slikali. E veru, in sad gine, ga, je normalno, zajno se posramja tega, in te, to je zase v redu. Ma problem je, anke jaz sem se posramja in sem rekel, stvarno je bo te Bog, pa ko ti je kurat, sem rekel, pa nihedno. Nemamo nijednog komada je Vafan kulo I On je brzo učinio Novu ploču Dodatak toj ploči nazovimo ga ispravak krivog Navoda Znači ta neka pederska posla Jebena I činije novu ploču Kada su zvezde Samo ženske Ta nova je 113 Kaj je ope gori uši vine tu feat drug antifa buka noj zgin takozvani Marko Vojnić in u na 113. ploči gori uši vine A ploči je zdila bi se reklo istrijanski ili po hrvatski dala ime ili naslov signora od Marka Vojnića. Nisem ja od tvog rebra, nego ti od moje pičke. Amen. Muzike so činili Josip Maršič, Broz Tinturič in pomogla je i Bika Blaskov. E, urednik je, kako je vajk drug, Mario Benčič, e, jaz sad ta baškan in delam točno finalizirati v studiu Pionirski dom. Tondak u uh, Rojcu i sve skupa uz zahvalu jer u studiju Pionirski dom Tondak vodi Sveto trojstvo Edi Cukarić Branko Crnogorčić i Alen Rosanda amen to bi bilo to i sad čitano noć mi on pisa šaljen vse tekstove ponovo, jer so skoraj vsi mrvici popravljeni. Ono, kar je v kurzivu napisano, to so originalni citati avtorica, o katerih piše. Posvete šinjorama in šinjorinama v introducijonu so mi važne, ali je en p zahvale rizničaru Verudežu za pomoč, oko vsega je isto za naglasiti. Ok, vamos. Carissimo Franjo, to bi ti bija ja. Ovo nije introducione, već moji pensiri za tebe apropo uve ploče. Ideja za ovu ploču je nastala priko tvoje ploče iz Trijanke i nakon, nakon smo činili slikarsku ploču. Pensasan, jebote, na slikarskoj ploči su sve muški. A z muškinje vajk sranje, pa sam se domislio Lucetove Nazarja Saura Z heroji muški je vajk sranje, ni živi ni mrtvi, ni imaju mira Oni dobiju svoje medalje, jardine spomenike, vije za njih šmedežije Se domišljam pjesme od indeksa. I jedan čovek i jedna žena pa pička mu materina je rekao <laughs> i žena je čovjek. Ma varda um pojebote, kako si to uspije otkriti? E, kaže, dok slažen listu umjetnica koje smatram važnima za spomenuti u toj ploži, vrti mi se u glavi da postoje važnije umjetnice o kima bi se trebalo pisati koji ima bi Volijo homžirati ove kanclone. Ne znam, da li ću se svih domisliti, ali to so vse redo velike peršone, ki jih volim in cenim. Giovanna Zagabrežen, naturalizata Polezana, Petra Pletikos, From Driolara, pola. in cuore, mut, muntič in amore. Znači, pula u srcu, muntić u ljubavi. Iva de Castanier. Olja de Valbandon, Neva York, Bika International, Tokio, trenutno. Pero osim ovih prvih, dedikira bin ovu ploču Anke A. Marija nr. 1, paraponci ponci po, gloria, slavica krapaneze, juština Ema, Iva Kuzma, Sali Marina Veruda, Lara in Mara Dvidikovac, Tiora in Erika, mojim učenicima, učenicama iz špuda, materama iz klupice, Osnovne šole Montezaro, Lorena, Jasna, Melita, Andreja, Iva in njihove ščerke. Šči, ščerka, to kako reče Istrijani, ko imaš ščer, potem rečeš imaš ščerku. Evo to je bil uvod njegov v ovu pločo. A sada avanti popolo. Uz Muziku druga Josipa Maršića Broza Tinturića uz pomoć Bike Blasko. Gori uši, doli puši.